Pa živim potezima učenika i učenica dubrovačkih srednjih škola svijeće za Vukovar dobivale su ukrase, znak potpore i želje za pomaganjem ratnim supatnicima uoči sad već tradicionalnog hodočašća na godišnjicu teškog stradavanja grada heroja. To već po treći put da se okupljaju, ali ne radi ukrašavanja svijeća samih, nego kako bi te svijeće ove nedjelje poslije svetih misa na svojim župama prodavali i prikupljeni novac onda prilikom svog hodočašća odnijeli potrebnima u Vukovaru. Iako se ususret putovanju organiziraju edukativne radionice o ratnom stradanju u Vukovaru, mladi sudionici prijašnjih hodočašća priznaju da ipak nisu bili spremni na ono što ih je ondje dočekalo. Onaj osjećaj kad dođete na Ovčaru i kad stanete pred onu ravnicu i pogledate i takva jeza vas prođe da to ne može se opisati. Vidio sam da su to ljudi koji su propatili dosta u ratu, međutim imaju ono strpljenje, imaju onu snagu i vjeru u Boga da će naći svoje koje su izgubili i oni koji su naši vjeruju u to, da su oni najbliži Bogu i da stvarno žive život i nikad ne stoje na istoj stranici, već uvijek iz dana u dan idu na drugu stranicu. Na ovogodišnje hodočašće odlaze idućeg vikenda, a tjedan ususret tome priređuju Noć za Vukovar. To je jedna noć, 7 dana prije samog polaska. Organizira se neka dramska večer gdje obično su se čitale priče Siniše Glavaševića, ali općenito se dramatizira neka priča iz Vukovara iz tih dana. U današnjem društvu kad se stalno govori mladi ne valja, mladi ovo, evo vidi se da se mladi okupljaju radi dobrih razloga i čak kad putuju negdje, kad idu na neko hodočašće, ne idu samo radi hodočašća, nego ima i tu jednu karitativnu dimenziju što govori mnogo toga lijepog o našim mladima. Dubrovački mladići i djevojke u svaku su svijeću utkali želje za duhovnim i svakim drugim oporavkom Vukovaraca, što će prilikom nedjeljne prodaje u župama i samostanima dubrovački vjernici zasigurno prepoznati i ove godine. Hrvatski putokazi u godini vjere tema emisije Riječ i život u srijedu u 14:55 na našem prvom programu. Gosti urednika Nene Kužine su ravnatelj klinike za psihijatriju Vrapče, profesor Vlado Jukić i vukovarski branitelj Boško Vukušić. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Do sljedećeg susreta želim vam mir i dobro.